poduzeće može upraviti kvadra potrebne znači imati odlučnost uprave, visoki standard osobne higijene, učinkovitost raspored čišćenja i dezinfekcije, dobar raspored objekta, primjerene resurse, osobe osposobljene za svoje radne zadatke, poslovanje u skladu sa dobrom higijenskom praksom, poslovanje u skladu sa dobrom proizvođačkom praksom, učinkovito rukovanje otpadom, integrirano rukovanje štetočinama, primjeri zajedničkih predstavničkih programa. Proizvodnja zajedničkih namirnice za sustav počima na čvrstnim temeljima predstavničkih programa. Svaki dio prehrambene industrije mora proći potrebne uvjete za zaštitu hrane koji tu podmjenu kontrolu. To se tradicionalno postiglo primjenje opcije koje su neprakse i su ljudi danas smatraju preduvjetima za razvoj i provedbu učinkovitosti kasa planova. Predstavnički program služuju temeljne uvjete okoliša i poslovanja koji su potrebni za proizvodnju sigurno zdravstvene i strane hrane. Predstavnički program mogu uključiti, ali nisu ograničeni na objekte,